Prije samo 40 dana ova ovdje površina na ovoj padini bila je potpuno prazna, dakle bez jedne jedine biljke i očišćena od korova. Moja želja bila ovdje rekreirati jednu cvjetnu livadu koja će biti privlačna pčelama i leptirima. I evo sada, 40 dana poslije, pojavili su se prvi cvjetovi, a uskoro će slijediti i ostali, tako da će se cvatnja ovdje izmjenjivati mjesecima. Budući da se radi ovdje o vrstama koje jako brzo rastu, brzo i klijaju, tako da je cijela ta prazna površina bila zelena već 10 dana nakon sjetve, što je zapravo jako dobro, jer u takvoj situaciji korovi nemaju puno šanse. Još jedna stvar koja je ovdje važna, to je vlaga koja se zadržava među ovim zelenim listovima. Dakle, kako biljke rastu, tako je vlage sve više i to zapravo za mene znači da cijelu ovu površinu uopće ne trebam niti zalijevati. I upravo takva strategija, strategija pokrivanja golih površina, strategija je koju koristimo i u uzgoju povrća. S time da tamo ne koristimo kao pokrov žive biljke, već osušeni biljni materijal. I taj princip nazivamo mulčiranjem. Za pokrivanje gredica u povrtnjaku, odnosno za mulčiranje, možemo koristiti različite materijale, pa čak i travu koja je zaostala nakon košnje trave. Naravno, prije toga trebate ju osušiti. No najčešće se koriste ili slama ili sjeno, s time da je sjeno zapravo bolje rješenje za organske vrtove jer ono nastaje nakon košnje livadnog bilja koje se zatim suši i balira. A slama zaostaje nakon žetve žitarica pa može sadržavati ostatke pesticida. No bez obzira na materijale, svi oni imaju istu funkciju koja je posebno važna tijekom ljetnih mjeseci. A to je zadržavanje vlage. Dakle, ako vi pogledate ispod malča, uvijek će tlo biti, čak i kad je suho, malo vlažno. Dakle, bit će mrvičasto i vlažno. Bogato životom. Dakle, ovdje je bogata i mikrobiološka aktivnost, ovdje žive i razni organizmi tla i ovdje žive gujavice. Sve to naravno pridonosi plodnosti tla, a potencijalno i zdravlju biljaka. Što je u potpunoj suprotnosti sa površinama koje su izložene direktnom sunčevom djelovanju, posebno štetnom ultravioletnom zračenju, koje uništava onaj fini površinski sloj tla, tako da je on zapravo beživotan i mrtav. A da ne govorimo o tome kako su takva tla ispucala i kako na njima nakon zalijevanja voda vrlo brzo hlapi. Ovdje je dakle režim zalijevanja sasvim drugačiji, što u praksi znači da ćete morati zalijevati puno rjeđe nego na površinama koje nisu prekrivene malčem. Međutim, malč ima i jednu drugu važnu funkciju, posebno važnu za nas vrtlare, a to je što zapravo čuva površine od prekomjernog razvoja korova. Evo i ovdje na ovoj gredici korova praktički nema, evo možda 2 ili 3 slaka. Što nije slučaj ovdje, ovdje na stazici malča nema, prema tome raširili su se korovi. Zašto? Jer do njih dolazi svjetlost i potiče klijanje. Za nas to zapravo znači i jednu drugu stvar. Ako pak želimo potaknuti klijanje nekih vrsta, na primjer mrkve ili mahunak, kao što je ovdje slučaj, onda moramo malč malo razgrnuti kako bismo sjemenu omogućili da proklija i biljci da obavi proces fotosinteze. Čak i na gredicama koje su pokrivene malčem mogu se, kao što sam rekla, pojaviti korovi. I to će se obično dogoditi na mjestima gdje malče iz nekog razloga nema ili nismo dobro pokrili ili se dogodilo nešto kao ovdje neki dan, dakle pojavila se krtica, malo je to sve podigla, pa se evo ovo sjeno malo razmaknulo. Uglavnom na takvim mjestima pojavit će se tu i tamo korovi. I to vas ne treba previše brinuti, dakle dovoljno je da jednostavno malč razmaknete sa strane, korov izvadite zajedno sa korijenom i nakon toga malč vratite.
Ja osobno mislim da je to neusporedivo manje posla nego kada se korov nekontrolirano širi na gredicama koje nisu pokrivene malčem. I onda vi provodite umjesto u vrtlarstvu sate i sate na koljenima, čupajući korove i obavljajući pljenjenje. U sve prednosti malčiranja postoji još jedna koja je posebno važna kada su temperature u vrtu visoke. Dakle, trebate znati da je tlo ispod malča uvijek za nekoliko stupnjeva hladnije, što nije samo važno za život tla, već i za biljke koje onda puno lakše podnose takve visoke temperature. I zato su uvijek vrtovi koji su pod malčem bujni i zeleni čak i usred vrućih ljetnih mjeseci. No naravno, malč nije vječan, to je prirodan organski materijal koji će se s vremenom raspasti, najvjerojatnije do kraja vrtlarske sezone. No to nije negativna stvar, to je dobra stvar, jer je to zapravo ništa drugo nego prirodan proces kompostiranja, odnosno razgradnje organske tvari, prilikom kojeg zapravo u tlo dospijevaju biljna hranjiva. Prema tome, malčiranje možemo tako smatrati i svojevrsnom gnojidbom. Sve u svemu, to je jako dobra tehnika koja ima najviše prednosti upravo tijekom ljetnih mjeseci.